sad imamo tu nekoliko puteva. Au. Znate mene. Ako postoji puteljak. Pokušat ću ga osvojiti. Što veća uzbrdica, to bolje. Čele ovdje. To je to. Ovdje dalje gore je blato, ali kada nas je to spriječilo. Ovdje ćemo bome jedan dan doći i otići skroz do Sljemena. Sad već lagano sumrak pa neću danas. Ali dobro je znati da ima i ovakvih puteljaka. Bome ima puteljaka gdje god se okrenem. Aha, tu dolje se spustimo do onog mostića iznad potoka. Kud se spustimo nazad, da smo došli. A, odavde sam došao. Gdje su moji tragovi? I tu sam rekao da se ne želim vraćati, ali... Ha, Bože dragi, to što sam rekao. Tu sam drvo mito. Aha, ovdje bi bio onaj drugi spust kojeg sam spomenuo prije minutu. A ovdje ćemo zaobići ovu veliku uzbrdicu.